Dječji vrtić Vrbik iz Zagreba, grupa Ljubičice koja broji djecu od 5 do 6 godina. Pozdravite Dječji vrtić Vrbik Zagreb. Iz rodnog Đakova otišla je nakon osnovne škole. Ljubav prema rodnom gradu i prema hrvatskoj baštini nastavila je njegovati 40 godina radeći s djecom u vrtiću u Zagrebu. Iz Dječjeg vrtića Vrbik dolazi nam Ljeljana Piljek, naša sugrađanka sa svojom dječicom. Oni će nam izvesti program Hop hop konjiću u skok. Dječji vrtić Vrbik Zagreb.
Bili su ovo djeca polaznici dječjeg vrtića Vrbik iz Zagreba uz glazbenu pratnju i domaćih dečki